Najvažnije volonterske akcije migrantske krize koja se na koprivničkom području odvijala prošle godine od 18. rujna do 16. listopada prisjetilo se na Međunarodni dan volontera koji je obilježen u Gradskom društvu Crvenog križa. Koprivnica je tada još jednom pokazala kako ima veliko srce, a 250 volontera od mladih do starijih pružilo je nesebičnu pomoć migrantima te im olakšalo prijelaz preko granice. Jedan od volontera bio je i zamjenik koji obnaša dužnost koprivničkog gradonačelnika Mišel Jakšić, koji se prisjetio zajedništva koje je vladalo što smatra velikim uspjehom. Ponosan na svoje kolege volontere podijelio im je zahvalnice kako bi im njihova humanost ostala u trajnom sjećanju. Za Adelu i Bojana volontiranje tijekom migrantske krize bilo je nezaboravno iskustvo, a pomoći drugima trude se u svakoj prilici. Bili smo na kolodvoru kada su izbjeglice prolazile vlakom i tada smo njima davali zapravo potrebnu hranu i vodu, ono što im je bilo najviše potrebno. A imala sam jedan slučaj da je bila žena iz ljekarne kad sam trebala zapravo prevesti s engleskog na hrvatski ženi da može reći koju dozu dijete treba uzeti od lijekova. To je jedna nova obitelj koja se stvara tim volontiranjem i još, znači kroz volontiranje zapravo otkrivam sebe i okolinu koja me okružuje. Bitno je da smo se mi uključili tamo iz nekakve humane potrebe da pomažemo ljudima da što sigurnije dođu do zapadnih krajeva, da što sigurnije dođu do svoje obitelji i između ostalog i do boljeg života. Što bi rekao zašto je važno volontirati općenito? Pa zato što volontiranjem obogaćujemo svoj život. Znači, bilo gdje gdje možemo uletiti u nekakav projekt gdje se pomaže drugima, a posebice ljudima koji su nemoćni, koji su bolesni, koji nisu na jednom medicinskom možda nivou na kojem smo mi ili socijalnom ili bilo kojem drugom, potrebno je volontirati zato što osim što obogaćujemo život tih ljudi, konkretno recimo izbjeglica, obogatili smo njihov život, dobro je volontirati zbog nas samih. Zašto obogaćujemo i nas sami. Zvonimir Šašek jedan je od najvećih promotora volonterstva u Koprivnici koji se iskazao u brojnim akcijama i za što je primio i medalju grada. Zadovoljstvo mi je kad vidim da mogu nekome nešto pomoći, pružiti. Kad vidiš onaj osmijeh na licu onaj djece ili onih koji su potrebiti, to je najveće priznanje i najveća sreća, bar za mene. Odradili smo svih 29 dana i noći bez ičije pomoći. Na ponos nam je što ti mladi ljudi koji su nam pomagali, koji su dolazili svakodnevno, što nisu pokazivali ni malo nekakve rezerve ili bilo čega i mislim da budućnost volontiranja u Koprivnici uvijek će imati svoje sutra. Svim volonterima zahvalila je i ravnateljica Gradskog društva Crvenog križa Adela Sočev, koja je naglasila kako se u svom radu oslanjaju upravo na njih. Predstavila je i novi ruksak Crvenog križa za slučaj izvanrednih kriznih situacija, a svi okupljeni složili su se kako se volontiranjem doista mijenja svijet nabolje. Na prvoj manifestaciji takve vrste u gradu Koprivničkoj Bajci udahnuo se novi život gradskom parku koji je osvjetljen tisućama žaruljica i ispunjen brojnim sadržajima, ugostio posjetitelje, glazbenike, škole, vrtiće i udruge. Rezultatima Koprivničke bajke koja se krajem godine također primaknula svom završetku zadovoljan je i zamjenik koji obnaša dužnost gradonačelnika Mišel Jakšić te je zahvalio svima koji su pridonijeli da ova priča uspije. Što ste doista dali sve od sebe da ova naša prva Koprivnička bajka sad možemo doista reći uspije, jer imali smo sve zajedno više od 1000 izvođača, 1000 sudionika, 1000 naših građana je prošlo kroz naš park i zajedno sa svima nama i vama širilo jednu pozitivnu vibru, pozitivnu energiju, jednu nadu, optimizam i zajedništvo kojeg nam nekad ipak fali, ali smo ga uspjeli dovesti u naš grad u ovo doba Božića i Nove godine, a ja sam uvjeren da ćemo ga uspjeti zadržati i u 2017. godini. Koprivnička je bajka imala i svoj humanitarni karakter. Naime, prikupljala su se sredstva za pomoć udruzi osoba s intelektualnim teškoćama Latica. Ne znam na koji način da vam se zahvalim na ovome.
ali zahvalit ćemo vam se kroz projekte i programe sa našom djecom, kojih evo ima preko 60, već se bližimo broju 70 u našoj udruzi gdje vodimo rehabilitacijske programe. I znači sva ova financijska sredstva koja smo prikupili, to je skoro 25.000, bit će namijenjena isključivo za djecu i njihove programe. I dok ćelatice u novu godinu uče s osmihom, grad Koprivnica već ima nove planove. Njima će nakon zimske koprivničke bajke gradski park oživjeti i u proljeće. Prijepodnevni sati na Koprivničkom klizalištu posljednjih dana u ovoj godini odjekuju dječjim smijehom i veseljem. Razlog tome su brojne aktivnosti koje mališanima pomažu ispuniti dane praznika sportskim duhom i zdravim navikama. Prvo smo zatekli polaznike male škole klizanja koji su uz pomoć trenera iz Koprivničke udruge kineziologa učili kako održati ravnotežu na ledu te izvesti lagane figure. Sada smo s početkom praznika organizirali klizanje za naše školarce. Idući tjedan nam dolazi djeca iz Križevaca i to njih jedno stotinjak u dvije grupe. E onda kad to završimo, onda dolaze naši vrtićanci koji će biti isto negdje oko 200. Kakav je interes djece ove godine? Pa priličan, kao i svake godine. Imamo djece koji dolaze već par godina za redom na klizanje, imamo neke nove. Imamo djece koji dođu ovdje baki i dedi na praznike, pa onda dođu ovdje i k nama na klizanje. Što se učite u maloj sportskoj školi? Pa imamo početnike, imamo i one napredne. Znači ako su početnici, krenemo od nekih onih jednostavnijih kretnji, hodanja, čučnjeva, padanja. E onda sve to nadograđujemo i onda se oni već mogu priključiti ovim koji su par godina na ledu i koji znaju. E onda su to već neke igre, malo brzine, malo spretnosti i eto, zabavljamo se. Kako ti je bilo u maloj školi klizanja? Super, nikad bolje. Što si sve naučio? Naučili smo klizanje, neke trikove i ovo ostalo sve. Mala škola klizanja traje još idući tjedan. Sljedeći sportaši koje smo zatekli na klizalištu su hokejaši koji su ondje imali zadnji sat svoje škole. U tjedan dana ne mrete puno naučiti hokeja, ali evo mogu reći da jesu napredovali su. Znači, koncept je da krenete prvo sa nekim osnovnim vježbama vođenja paka, pozicija, klizanja, lijevo, desno s pakom i tak. Znači, to smo si u biti zacrtali i to smo odradili. Iza toga smo malo radili tehniku dodavanja, tehniku šuta i praktički ono kad oni čekaju zadnjih 5 minuta ili 10 minuta kad ih pustimo da igraju, da pucaju po golu i tak. Pa prvi put sam došao tu na klizanje i onda sam vidio svojeg prijatelja kako mi je ponudio list od škole klizanja. I onda sam došao tu, jer od moje tate prijatelje je prijatelj tu radi tu i tako sam se odlučio doći u školu hokeja. Je li to težak sport? Nije, samo trebaš naučiti se rolati, a onda klizati i tako ćeš naučiti klizati i trebaš štapom znati baratati i pucati pak i... Velikom interesu djece zasigurno doprinosi i promjena lokacije koja je iz centra grada premještena u intimnije okruženje gradskog parka. Klizalište je otvoreno svakim danom od 10 do 22 sata, a uživanje na ledu potrajat će dokle god vremenske prilike budu dopuštale. Početak nove godine idealno je vrijeme za rekapitulaciju najznačajnijih projekata u prošloj godini, kao i za predstavljanje novih ciljeva. Tim smo povodom razgovarali sa zamjenikom koji obnaša dužnost koprivničkog gradonačelnika Mišelom Jakšićem. Kad pričamo o 2016. godini, ono što moram naglasiti je da me veseli da je ona potvrdila i pojačala trendove iz 2015. godine. U 2015. godini smo već imali prve naznake gospodarskog oporavka, a nakon 2016. možemo definitivno reći da je Koprivnica jedan od prvih gradova u Republici Hrvatskoj koja je izašla iz gospodarske krize po svim parametrima, po svim pokazateljima i danas činimo 77% dobiti ostvarene u ovoj županiji, 71% izvoza, 52% prihoda.
21% radnih mjesta, imamo rast novostvorenih radnih mjesta, a stopa nezaposlenosti se vratila na ona neka predkrizna vremena. Jakšić ističe kako je u protekloj godini nastavljen društveni standard subvencioniranja udžbenika i besplatnih bilježnica za školarce uz najniže cijene vrtića. Tome treba dodati i jedne od najnižih cijena energenata u državi, stipendije za studente i sredstva za normalno funkcioniranje brojnih udruga. Dakle, sve to uspijevamo ostvariti bez prireza i po tome mislim da jesmo jedan od najkvalitetnijih gradova za život u Republici Hrvatskoj. No ono što je ostalo s druge strane je da nam je 2016. zahvaljujući tom gospodarskom oporavku otvorila mogućnost da konačno značajnije investiramo opet u našu komunalnu infrastrukturu. I tako da smo ove godine investirali skoro 20 milijuna kuna, gdje su konačno rekonstruirane određene ulice, mislim tu na Kolodvorsku, Starogradsku, Koprivničku, Bakovčicama, na odvojak ulice Miklinovec, na deregulaciju prometa Krležine i Sabolićeve, na rotor na Peteranjskoj, na brojne pješačko-biciklističke staze i naravno na ono što je godinama bila jedna od prometno crnih točaka i rupa kod kiša, kod elementarne nepogode, da smo morali zatvarati našu cestu prema Križevcima i prema Zagrebu u Reki kod Rečkog polja, a da smo ove godine uložili 5 milijuna kuna u vodu i odvodnju u ulici Rečko polje, što nam znači je konačno omogućilo da riješimo taj problem izlijevanja vode na cestu i zatvaranje ceste. Puna optimizma Koprivnička gradska uprava s novim planovima kreće u 2017. godinu. Uz pomoć europskih sredstava nastavljaju ulaganje u infrastrukturu za što predviđaju 30 milijuna kuna. Dakle, ono što je važno da krećemo u renoviranje i rekonstrukciju, revitalizaciju Koprivničkog gradskog parka, u rekonstrukciju Zrinskog trga, u ulicu Hrvatske državnosti koja je jedna od najfrekventnijih ulica u gradu Koprivnici, a bit će jedna od prva smart city ulica u gradu Koprivnici, da ćemo ići s asfaltom u neke ulice koje ga nikad nisu imale, mislim tu na Voćarski put, Močarski odvojak, Ratarsku, da idemo u veliku rekonstrukciju Radničke ceste u Draganovcu i naravno bit će tu još podosta tih infrastrukturnih zahvata. U konačnici sa spojnom cestom Reka Starigrad idemo i na sredstva Europske unije. Naravno da ćemo i dalje razvijati onaj društveni segment, da opet sad ne ponavljam i bilježnice i udžbenike i vrtić i stipendije. Čak što više i tu ćemo si dati truda da vidimo kako da potičemo strukovno obrazovanje, jer dobivamo sve više feedback od našeg gospodarstva da jednostavno strukovno obrazovanje ne prati njihove potrebe. Pažnja će se posvetiti i važnim turističkim manifestacijama za koje se očekuje da će privući još više gostiju u Koprivnicu, a domaćem stanovništvu ponuditi sadržajniju svakodnevicu. Ono što je pred nama je uščuvanje renesansnog festivala koji je definitivno jedan od super brendova ove zemlje i podravskih motiva koji su nam vrlo važni regionalno, da i dalje razvijamo ono što smo uspjeli u 2016. godini postaviti na noge i pokrenuti, a to je Ljeto na Zrinskom i Koprivnička bajka gdje doista se širilo i širi se jako puno pozitivnih vibracija, energije, nade i optimizma i tu se pokazuje da je Koprivnica taj grad sa srcem i to je nešto što moramo sačuvati. Dodajmo i kako je Koprivnica ostvarila brojna priznanja poput ISO certifikata za visoku razinu kvalitete života čemu planira težiti i nadalje, a tu su i milijunske gospodarske investicije. Planovi su ambiciozni, no gradska uprava na čelu s obnašateljem dužnosti gradonačelnika Jakšićem smatra kako imaju hrabrosti i znanja ostvariti zacrtano. Nakon nekoliko godina negativnih demografskih trendova i sve manjeg broja djece, Koprivničko se rodilište ori dječjim plačem. Radno i veselo bilo je i u novogodišnjoj noći, a prva koprivnička beba koja je svijet ugledala u 2017. godini bila je malena Nela. Rodila sam u prvu novogodišnju bebu, zove se Nela, teška je 3 kile i 50 je dugačka. Je li vam to prvo dijete? Nije, drugo je. Braća je doma. Kako je bila trudnoća? Super, uredna, bez tableti i učuvavanja. Kako vam je tu u Koprivničkoj bolnici? Pa dobro, super. Čula sam da jednu među najboljima. Na odjelu rodilišta iznimno su zadovoljni brojem djece, trenutno ih imaju 12, a godinu iza nas pamtit će po pozitivnim trendovima za koje se nadaju kako će se i dalje nastaviti. Zadovoljni smo s ovom godinom, prvi puta nakon više godina negativnog, ajmo reći trenda, jel? I sve manjeg broja poroda, ove godine imamo jedan lagani porast, nekakvih desetak više, svi smo sretni, nadam se da ćemo taj trend zadržati. Jeste da je prva cura, nije ni previše teška, ali
nadam se da će biti puno takvih momenata više nego što je bilo prošle godine. Bilježimo 837 poroda, jasno više djece, jer smo imali 9 blizanačkih trudnoća, nešto muški tradicionalno su u većem broju nego žene. I evo, uglavnom idemo prema boljem, nadam se. Rodilje je obišao i zamjenik koji obnaša dužnost koprivničkog gradonačelnika Mišel Jakšić zajedno sa svojom zamjenicom Melitom Samoborec kako bi čestitao novopečenim majkama te im udijelio i prigodne poklone. Ono što nas veseli ove godine je da prvu godinu imamo jedan povratak pozitivnog trenda, ali to je kao što je sve drugo u našem gradu raslo, drago nam je da raste i stanje u našem rodilištu i tu bih svakako dodao da ćemo i dalje tražiti miks mjera i one mjere s kojima možemo poticati da i dalje imamo takav pozitivan trend i da nam raste broj stanovnika naše Koprivnice, pogotovo onih najmanjih i dalje. Jakšić je naglasio kako je grad Koprivnica dobitnik brojnih certifikata i nagrada kao grad prijatelj djece, a tome u prilog ide i podatak kako se od 1. siječnja ove godine naknada za opremu za novorođenčad povećala s 1000 na 1500 kuna.